Na Međunarodni dan porodica u Mostaru su boravili zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Sino Haldun i predstavnica UNICEF-a u Bosni i Hercegovini Gitan Ryan. Haldun je istakao kako je njegov cilj omogućiti djeci sretan i zdrav život uz mogućnost da realizuju svoj potencijal. Poručio je i kantonalnim vlastima da trebaju usvojiti izmjenu zakona o socijalnim uslugama kako bi se dalje nastavilo raditi i djelovati u tom segmentu. Veliko nam je zadovoljstvo što smo danas u Mostaru, kako bismo predstavili rezultate uspješnog zajedničkog rada Evropske unije i UNICEF-a. U okviru tih projekata bavili smo se između ostalog inkluzijom djece u društvu i poboljšanjem socijalnih usluga. Predstavnica UNICEF-a u Bosni i Hercegovini Gitan Ryan istakla je kako je na Međunarodni dan porodica važno naglasiti značaj rada sa djecom koja bi mogla ostati bez brige roditelja ili s onom koja su već ostala. Porodica je najbolje okruženje za dijete u kojem se može u potpunosti razviti svoje emocionalne, društvene i druge osobine. Zbog toga mi upravo promičemo porodicu kao jedno okruženje gdje dijete može u potpunosti razvijati svoje potencijale. Predstavnici vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona i grada Mostara istakli su važnost podizanja svijesti javnosti o pravima djece. Ja se nadam da ćemo u budućnosti sarađivati sa UNICEF-om Europskoj unijom i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta će uvijek biti na fonu pomoći djece prvenstveno, jer kroz ovaj projekat smo dosta nekih kvalitetnih stvari mogli uraditi, kao što su od inkluzivnog obrazovanja do promocije pedagoških pristupa. Uspjeli smo 45 djelatnika da obučimo za inkluzivno obrazovanje. 610 učenika je prošlo obuku kao i 30 učenika sa poteškoćama u razvoju. Ovo su veoma značajni rezultati za nas. Sina i Ryan posjetili su 4. osnovnu školu Mostar, Centar za rani rast i razvoj Mostar u okviru vrtića Dječji vrtići te Dječji dom Mostar. U okviru obilježavanja ovog dana u Vijećnici je odigrana dječija predstava Što obitelj znači djeci, te igrokaz Djeca govore glasno protiv vršnjačkog nasilja.